Prije svega hvala vam svima na strpljenju. Predsjedništvo SDP-a danas je donijelo dvije odluke. Prva se tiče smjera naših pregovora sa drugim političkim strankama koje su na ovim izborima ušle u Hrvatski sabor. Ne sa svima doduše, jer sa HDZ-om nemamo namjeru razgovarati, jer bi to bilo prljanje svega onoga za što smo se zalagali i onoga za što su naši birači glasali. Ali ono što u ovom trenutku SDP jednoglasno smatra prioritetom, to je konstituiranje Hrvatskog sabora. Zašto? Na taj način osiguravamo parlamentarni nadzor. Mislim da je danas svima potpuno jasno da će pregovori oko konstituiranja nove hrvatske vlade potrajati i pitanje je kakav će biti njihov ishod. Ono što ne smijemo dopustiti je da za vrijeme trajanja tih pregovora ova vlada djeluje bez nadzora. Samo da pojasnim. U trenutku kad Hrvatski sabor ne zasjeda, vlada ima ovlast donositi uredbe sa zakonskom snagom. Što u stvari tehničkoj vladi daje veća prava i veće ovlasti nego što je ona imala do trenutka raspuštanja Hrvatskog sabora. Mislimo da ovoj dokazano nesposobnoj i korumpiranoj vladi takvu ovlast treba što je moguće prije oduzeti. Kako bi osigurali da hrvatski građani žive u pravnoj i uređenoj državi. A drugo, kako bi nakon konstituiranja sabora ostvarili dvije stvari za koje su se stranke koje su do raspuštanja Hrvatskog sabora činile opoziciju zalagale i u ostalom glasale protiv toga. A to je izbor Ivana Turudića i usvajanje Lex AP-a. Mislimo da odmah nakon konstituiranja Hrvatskog sabora stranke koje su do jučer bile oporba HDZ-u trebaju donijeti odluku kojom će staviti van snage imenovanje Turudića glavnim državnim odvjetnikom i promijeniti Lex AP. Na taj način ćemo spriječiti da kriminal potpuno ovlada Hrvatskom i svim njenim institucijama i na taj način ćemo spriječiti da hrvatska javnost zna ono što se u Hrvatskoj događa. A u Hrvatskoj se događaju brojne kriminalne i koruptivne radnje. I to je činjenica. I može se neko upirati koliko god hoće tvrdeći da tome nije tako, ali brojni predmeti, od Žalac do afere Mreža, Lipote i Radosti, govore o suprotnom. Dakle, smatramo da je potrebno Hrvatski sabor konstituirati odmah i da je potrebno nakon toga djelovati. A svi razgovori oko eventualnog formiranja vlade i oblika mogu uslijediti tek nakon toga. Druga stvar o kojoj smo odlučili na današnjoj sjednici također jednoglasno je da formiramo pregovarački odbor. Što se tiče SDP-a u pregovaračkom odboru sudjelovat ćemo glavni tajnik stranke Marko Krička i ja kao predsjednik SDP-a, te ćemo treću osobu koja će biti u pregovaračkom odboru dogovoriti tijekom sutrašnjeg dana sa drugim političkim strankama koje su s nama tvorile koaliciju Rijeke pravde i u ostalom zajedno s nama nastupaju na predstojećim izborima za Europski parlament. Evo ja ću ovdje stati, vjerujem da imate pitanja, a možete nešto sačuvati i za razgovor kojeg ćemo voditi sutra, imamo dosta vremena.